petak je otvorena nova zgrada suda u Metkoviću. Zgrada je rekonstruirana za potrebe smještaja općinskog suda u Dubrovniku, stalne službe Metković, prekršajnog suda u Dubrovniku, stalne službe Metković, te općinskog državnog odvjetništva u Dubrovniku, stalne službe u Metkoviću. Prisutnima se tom prilikom obratio ministar pravosuđa Ante Šprlje. Tijek izrade plana upravljanja čija je koordinacija povjerena Zavodu za obnovu Dubrovniku, tema je s kojom su se u subotu ujutro u Zavodu za obnovu upoznali mediji. Kroz prezentaciju ravnateljice Ive Carević-Peković, te u razgovoru sa članovima povjerenstva, predstavnicima građana i predstavnikom Ministarstva kulture. U prostoru Lazareta izloženo je u subotu 19 idejno-arhitektonsko-urbanističkih rješenja za terminal za brodove na kružnim putovanjima, centralno garažno poslovnu građevinu i autobusni kolodvor. Kafe bar Cele i La Bodega su se u subotu navečer oprostili od ljeta velikim partijem ispred crkve Svetog Vlaha. Uz bogatu ponudu Cele i La Bodega za dobar provod pobrinuli su se DJ Ines, DJ Zoki, Giancarlo Brunello na harmonici i Željko Barač na saksofonu. Jutro se ispred crkve Svetog Vlaha prigodnim programom obilježio Dan europskih jezika. Osim školaraca u programu su sudjelovali i sugrađani i turisti koji su se u tom momentu našli na Stradunu.